Za Tomislava Kozića može se reći da je vjeran kraju iz kojeg je potekao. Odrastao je u Mariji Bistrici, gdje je počeo raditi još na praksi u hotelu Kaj, a i danas je tamo šef kuhinje. Ipak svoje znanje i iskustvo Tomislav je stjecao u inozemstvu, pa je tako odradio staž u Londonu u restoranima s Michelinovim zvjezdicama. Tomislav je i 2 godine za redom proglašavan najboljim zagorskim kuharom.